Eto nas. Pozdrav svima. Danas smo na završnoj lekciji od novozavjetnih stvarnosti i dovršavamo istovremeno i knjigu o Kološanima. I ovo će biti sad završni dio, pa ćemo imati jednu malu pauzu do kraja 8. mjeseca, što se tiče dokse, ali dalje će biti srijede, naravno, molitva, slavljenje i što god bude bilo potrebno, što god gospodin bude vodio. Ali idemo sada u završnicu novozavjetnih stvarnosti. I vidjeli smo zadnji puta, krenuli smo u stvari sa poslanicom Kološanima, meni jako drago i izuzetno duboko i jako puno doktrina koje su vrlo važne, a posebice vidjeli smo da Isus ima nadmoć nad svime, jer to je bio problem Kološanima u odnosu na đavola. U svakim poslanicama je nešto mučilo crkvu i nešto je nije bilo jasno i Pavo je objašnjavao nadmoć Isusovu i da je on u stvari, u njemu je sve stvoreno, po njemu je sve stvoreno, u njemu se sve suzdrži, znači ishod svega je u njemu. Svaki atom na ovoj zemlji on drži povezano. Znači da jednostavno da riječ, da ne drži Isus sve povezano, sve bi se raspalo. Ajmo to tako navesti. Znači on je početak i kraj. I mi smo u toj interakciji, čak i sa stvorenim stvarima, po njemu. U njemu smo otkupljeni, spašeni, novorođeni i on nam je dao dominaciju nad svijetom. Novi Zavjet je vrlo jasan o tome. Bez Isusa svijet bi sam sebe uništio. Jer je čovjek korumpiran bio i nije se mogao sam izvući. Vidjet ćemo danas i zašto. Znači, Isus je prvorođen od mrtvih, kaže riječ. Prvorođen od mrtvih. Pa kako sad? I drugi su bili uskrsnuli, mi smo vidjeli. U Starom Zavjetu su uskrsnuli, u Novom Zavjetu je Isus uskrišavao druge ljude. Isto tako su uskrišavali i nakon toga i apostoli. Ali on je u stvari prvi zbog određenih razloga. Ajmo reći dva glavna razloga. On je prvorođen od smrti grijeha. To je jedan razlog. A drugi je, prvi je rođen u vječni život. Iako je bio vječan, ali Bog je postao svoju puninu, vidjet ćemo kasnije, stavio u ljudsko tijelo i to ljudsko tijelo je povukao u vječnost. I ne samo ljudsko tijelo, to jedno njegovo, nego po njemu i sve nas. Amen. Nije li to čudesno? Kaže u 1. Korinčanima 15.20, ali sada Krist je uskrsnuo od mrtvih i postao prvina onih koji su usnuli. Znači on je prvina od svih onih koji su usnuli, u stvari na vječni život, to smo i mi. Budući da je po čovjeku došla smrt, po čovjeku dolazi i uskrsnuće od mrtvih. Znači čovjek je zeznuo, čovjek je trebao i razriješiti, vidjet ćemo zašto. Jer kao što u Adamu svi umiru, tako će i u Kristu svi oživjeti. I mi moramo shvatiti taj koncept čovjeka i zašto je Bog morao postati čovjekom. Dobro da to razumimo. Odnosno, zašto se on morao roditi u ljudskom tijelu. Čovjek je imao vlast nad svime. Kaže da je Adam je dobio vlast i dominaciju nad svime. Nad životinjama, nad svime itd. I Adam je tu vlast predao nekom drugome. Je tako? I donio je grijeh u svijet. Znači čovjek ga je morao samim time, ajmo reći, i razriješiti. Čovjek je donio također tu smrt na zemlju. I traži se u stvari da griješnik plati cijenu sa svojim tijelom. I mi znamo da zakon također je tako koncipiran. I zakon naš, ajmo reći, je također koncipiran na starozavjetnim stvarima. Na neki način. Ne? Jer ti ne možeš, u stvari, ne možeš, recimo koliko bi majke ili očeva išlo u zatvor umjesto svog djeteta. I tako. Ali to je nemoguće, jer zakon traži da izvrši se kazna na onome koji je to i zaslužio, ne? Ali Isus je donio novi koncept, donio je sebe i donio je milost. I nadvladao je ono što je zakon postavio, odnosno ispunio ga je, jer ga je on u ljudskom tijelu sproveo i ispunio. Jer samo je čovjek to mogao napraviti. I zato je Bog postao čovjekom da bi to učinio. Aleluja. I kad to razumijemo, mi razumijemo šta je sve u stvari Bog za nas učinio. Da mi ne bi morali platiti našim životima. Da mi ne bi morali platiti ono što ne možemo platiti. Jer grijeh koji se nakupio donosi smrt. I to je, ajmo reći, uzročno posljedična stvar. I mi smo bili s tom prirodom rođeni.
I mi smo trebali dobiti novu prirodu da bi iz toga izašli. I to je ono što Isus napravio. On je ispunio zakon, on je svu kaznu stavio na sebe i on nam je dao drugu prirodu, novu prirodu. Dosta zanimljivo. Koju prirodu nam je dao? Božju prirodu, dao nam je samog sebe. On je došao u nas. I to je njegova priroda, njegova pravednost. Znači ono što nas jedino može opravdati. Njegovo djelo, a ne naše djelo. I vidjet ćemo to sad kasnije kako to ide. Znači, kaže, budući da je po čovjeku došla smrt, po čovjeku dolazi iskrsnuće od mrtvih. Jer kao što u Adamu svi umiru, tako će u Kristu svi oživiti. Znači mi to kad shvatimo, znamo šta nam je on učinio. Znamo da pravda mora biti ispunjena, da otac i majka ne mogu u normalnom zakonu zamijeniti, ali u milosti je došlo nešto novo. Znači to je nešto što je iznad, odnosno onaj koji je stvorio zakon je sam dao sebe da bi to sproveo i da bi odveo ljude u nešto novo. Kolosanima 2. Ostali smo zadnji puta na prvom poglavlju i sad dolazimo u drugo poglavlje. Danas ćemo završiti, vjerujem, sve, tako da ćemo onda moći stati sa novozajetnim stvarnostima za sada. Kaže prvom stiku, zato bih želio da znate kako sam u velikom sukobu radi vas i radi onih u Laodiceji i radi onih koji me nisu vidjeli u tijelu licem u lice. Pavo još nije ni bio u crkvi ili nije upoznao još dosta ljudi, ali je vjerojatno primao izvješća od drugih ljudi ili je nešto primao i po duhu, po riječima znanja i po darovima, jer onda je on davo na osnovi toga savjete. Znači, neki ga nisu osobno niti upoznali, ali je vjerojatno imao to prosuđivanje i po izvješćima je znao kako reagirati. Kaže u drugom stihu, da bi se njihova srca utješila povezana u ljubavi i u svakom bogatstvu punine, pune sigurnosti i razumijevanja sa spoznavanje od tajstva Boga i Oca, u kome je skrivena svo blago, mudrost i znanje. Aleluja. I sad ću reći nešto što neko može izrezati i reći da je to neka hereza, ali mi moramo to razumjeti da je to u stvari tako. Jer ako su sva blaga, mudrost i znanja skrivena u Kristu, šta to možemo s time zaključiti? Da nema svega u Bibliji. Možemo tako reći. Amen. Znači, ako su sva znanja i sva mudrost skrivena u Kristu, u Bibliji možemo onda reći da nema svega. Biblija nam govori o Kristu, Biblija je riječ Božja i Krist Logos, ali ako ti znaš Bibliju na pamet, a nemaš odnos sa Bogom, to onda može biti problem. Onda može ući u saducejski neki duh, gdje izgovaramo riječi bez da poznamo onoga ko ta riječ jest. Razumijete? Znači, sva bogatstva, još uvijek mi istražimo. Ti da znaš Bibliju na pamet, da ti sve, mislim, teško da to možeš, ima sve otkriveno što je Biblija, jer tu su i dubine, i dubine, i dubine, i onda sa znanjem onoga što imaš, ti se otvaraju nove razine. Znači, jedno s drugim ide. Ja ne kažem da Bibliju ne trebamo znati, trebamo znati itekako, jer nam onda se i otvaraju dublje razine i odnos sa Gospodinom, gdje nam on može onda još nadodati na temelje koje smo uspostavili. Jer moramo imati dobre temelje. Ako imamo dobre temelje, onda gradimo na pravim stvarima i kuća se neće razrušiti. I to je vrlo važno. Znači, to bi bilo isto kao da recimo idemo na put, ako samo čitamo, idemo na put, a ne znamo destinaciju gdje idemo. Ali sa Isusom mi znamo. Mi znamo, mi smo u odnosu i onda možemo, možemo imati drugačiju razinu. Jer vi sami vidite, okolo ima mnogo ljudi koji čitaju Bibliju, tako? I mnogi se pozivaju na Bibliju. A zašto onda ima toliko zatupljenih, zločestih, podlih, glupih? Mislim, ono, možemo si postaviti to pitanje. Svi se pozivaju na riječ. Znači, mora postojati još nešto što u tome svemu donosi ono, to mudrost, to znanje i ta bogatstva koja su skrivena. Jer ti ljudi možda čitaju, ali vjeruju u neko drugo evanđelje. Vjeruju u drugo evanđelje. Vidjeli smo zadnji puta kad smo čitali koliko je hereza apostol Pavo imao u crkvi. Legalisti, judaizeri, gnostici, mistici, svega i svačega je bilo. I toga isto ima i danas.
Danas je možda to i proširenije i ono više isprepleteno, jer sve to ide u neke dodatne konfuzije, ono, gdje nekad nema kraja. Četvrti stih kaže, a ovo kažem zato da vas nitko ne prevari lukavim riječima. Zbog toga da znate da postoje prijevare. Galaćanima je govorio o vračarstvu. O vračarstvu. Jer mi danas otkrivamo sve te tajne. Koji je cilj, recimo, legalista? Cilj legalista je da vas kontrolira. Da vas drži u nekoj svojoj kontroli, na osnovi nečega. A to je oblik vračarstva. Kontrola je vračarstva. Manipulacija je vračarstva. Peti stih kaže, jer samo sam odsutan tijelom, duhom sam ipak s vama, radujući se i gledajući vaš red i čvrstoću vaše vjere u Krista. Aleluja. Pavao je duhom prisutan. Da li je to samo neka metafora, ili on stvarno mogu biti duhom prisutan, jer Duh Sveti mu je otkrivao stvari. Ne, može nam otkrivao stvari i sa drugog kontinenta, a ne samo tu među nama. E tako, duhovni darovi su vrlo, vrlo zanimljivi. I on njima razbija utvrde, dovodi misli na poslušnost Kristu u svakoj situaciji. Šesti stih kaže, kako ste dakle primili Krista Isusa gospodina, tako u njemu hodite. Pavao to ne prestaje ponavljati i on u svim poslanicama to obznanjuje na različite načine. U Kristu smo, on je u nama i hodajte u njemu, nastavite to činiti, istrčite trku do kraja. Nemojte odustajati, nemojte misliti da to nije tako. Nemojte krenuti u duhu, a završiti u tijelu. Kao Galaćani. Započeli ste u duhu i rekli im je, a završavate u tijelu. Kako su se čuda događala? Po vjeri ili po vašim vršenjem zakona? Tako nastavite i dalje. Ne pokušavajte nešto zaraditi. Sedmi stih kaže, u njemu ukorijenjeni i nadograđeni i učvršćeni u vjeri, kako ste poučeni, obilujte u tome sa zahvalnošću. I to, tu je temelj. Koji je temelj? Neko će reći, temelj je samo vjera, moramo samo vjerovati. I onda će doći druge neke situacije, neće se znati kako snaći. Mislim, dobro bi bilo da ove biblijske doktrine koje imamo u početku, da svi poslušamo možda jednom godišnje ili više puta, da se temelji učvrste. Temelji pravednosti, temelji križa, temelji uskrsnuća. I da onda na tome gradimo stvari, na njegovom svršenom dijelu. Jer ako slušamo šta god drugo slušamo, ako izlazi iz toga, to onda odmah odmičemo. Možemo mi raspravljati oko nekim finesama, doktrinama, ali temelji moraju biti čvrsti. Ako si ti zaradio, ako ti nešto zarađuješ, onda nemaš zahvalnosti. Onda nemaš zahvalnosti. Ako si primio dar, onda možeš biti zahvalan. Legalist nije zahvalna osoba. Osmi stih kaže, pazite da vas tko ne prevari filozofijom i ispraznim zavaravanjem, što je po predaji ljudskoj, po počelima svijeta, a ne po Kristu. Da vas nitko ne zavede, u stvari, ovdje bi bilo bolje reći da vas nitko ne zarobi, da vas nitko ne razoruža od onoga što imaš. Imaš bojnu opremu i sad netko dolazi i riječima demontira tvoju opremu, razoruža te, da li si spašen, da li si stvarno opravdan, da li stvarno imaš mač duha i da li ta riječ stvarno djelotvorna. Da li je stvarno istina to što vjeruješ? Razumiješ, pomalo neprijatelj dolazi i demontira to oružje i onda te on po tome zarobi. Zavedete, razoružate. Znači, od onoga u stvari što imaš, imamo u Kristu. Ne? I onda kaže kaže ispraznim zavaravanjem, ispraznim zavaravanjem. Šta to znači? To je isprazno prosuđivanje. Sagledavaš nešto, vrtiš i šuplje ga u prazno, ali nema čvrstoće. To je filozofija. To je filozofija. Sotona, neprijatelj, čitavo vrijeme želi da gradimo krive temelje. Krive temelje koje nas neće obdržati da konstantno stojimo čvrsto. Na pravim temeljima mi možemo stajati neprestano čvrsto. Moramo pogledati biblijske doktrine više puta. Gdje su ljudi padali u prvoj crkvi? Ajmo vidjeti. U Filipinima su judaizeri vjerovali da Isus umro za naše grijehe, ali trebaš biti obrezan. On je umro za sve grijehe, ali moraš te još obrezati. Galačani su vjerovali da Isus umro za naše grijehe, ali da si ti kvalificiran za obećanja samo ako si poslušan zakonu.
Kološani su vjerovali da Isus umro, u ovoj knjizi što čitamo, za grijehe, ali da si zaštićen od đavla samo ako si poslušan zakonu, ako slijediš zakon. I mnogo kršćana ide u pismo, ali ima to isprzno zavaravanje, isprznu logiku. A ti trebaš biti konsistentan, sa logosom. Većina stvari što ljudi, što ih mijenja i što su nesigurni i što su čak istekli mnogi iz toga što su čuli od nekoga. A ne iz čvrstoće onoga što se iz Biblije usadilo u njih. I kad ti se učvrsti, već sutra će doći neko što će ti nešto drugo blenceriti. Sve što nije temeljito možete razoružati i možete zarobiti. Stvari mogu biti alterirane. Ono što vjeruješ o mnogim stvarima može biti alterirano od ljudi koji govore kod tebe. I mi to možemo kod nas primijetiti zbog kulture koje živimo, može biti to vezano radi nacije, može biti vezano radi geografskog položaja, radi naroda, da li živiš u selu, da li živiš u gradu. Mnoge stvari mogu na tebe utjecati i neke odluke se donose radi toga, običaji, izreke koje se govore, itd. koje nisu u skladu sa Božjom riječi. Kaže u 9. stihu, jer u njemu tjelesno prebiva sva punina Božja. I kaže 10. stih, i vi ste potpuni u njemu koji je glava svakog poglavarstva i vlasti. Ovo je previše, ovo je duboko, ovo se može otvarati mjesecima. Znači, Božja punina stoji u Isusu. Ja uvijek kažem, ako ne vjeruješ da Isus Bog, onda moraš znati da je on barem Božja adresa na zemlji. Da sve ono što Bog je, je u ljudskom tijelu stajalo na zemlji. Sve, sva punina Božja, kaže, sva punina Božja. I ne samo to, jer drugi stih je ključan i važan za tebe. Kaže, vi ste potpuni u njemu. Potpuni u njemu, koji je glava svakog poglavarstva i vlasti. Znači, ti si potpun, jer uvijek misliš da imaš neki nedostatak. Uvijek trebam još nešto, trebam obdržati nešto, trebam, ok, Isus je nešto započeo, ali ja moram sad obdržati tu pravednost, da bi ostao, znači, mi ljudi ne razumiju da moraju shvatiti da nama ništa ne fali. To što mi vidimo na svima da nešto fali, to je super, ali to nije ono što je Isus činio. Znači, mi smo potpuni u njemu, naš um se treba promijeniti da mi to vidimo. Znači, on nas je usavršio, on nas je posvetio. Mi smo, drugim riječima, potpuno sinovi, ajmo to razumjeti. Mi nećemo biti više sinovi nego što jesmo. Mi nećemo biti, kad se dijete rodi, on nije više čovjek sada ili za 15 godina kad naraste. I tako. Tako mi nećemo biti više novo stvorenje kad budemo bolje hodali u darovima, kad budemo bili bolji u karakteru i tako dalje. Mi smo i dalje novo stvorenje. To je ono što Pavo ovdje želi objasniti. I sad je pitanje, ili te Isus učinio potpunim ili nije? Kojem zakonu vjeruješ? 11. stih kaže, u njemu ste i vi obrezani, obrezanjem koje nije učinjeno rukama, nego odlaganjem tijela grijeha putenosti po Kristovom obrezanju. Obrezanje se dogodilo u srcu i dogodilo se, kaže, po Duhu Svetome. I kad se događa fizičko obrezanje, muškarci će bolje razumjeti, aleluja. Kad se događa fizičko obrezanje, onda to je jedno od najsenzibilnijih dijelova tijela ljudskoga, koji odjednom postaje u dodiru sa svime, mora se naviknuti. Sve oko njega ga počne smetati. I postoji priča kad je Jošua, kad su prešli u obećanu zemlju, oni su bili u šatorima, vojska je bila kod njih, i oni su se morali svi obrezati. I sad, oni su se obrezali, i muškarac ti je nakon toga 12 dana nefunkcionalan. To je toliko osjetljivo i sad je to u dodiru sa robom i sa svime, to ne može funkcionirati. I sad, a istovremeno ima okolo neprijatelje koji ono, i ostaje mu, samo jedna stvar mu ostaje, povjerenje u Boga. A sad dogodilo se obrezanje tvoga srca i što se dogodilo? Odjednom si ti postao hiperosjetljiv. Duh Sveti došao od tebe, ti si osjetljiv na svašta, na stvari koje prije nisi bio. I odjednom sad neprijatelj želi doći i tebe napasti. Ne znam, ja sam vidio slučaj, i meni je bilo, kad se ti novorodiš, kad si ti kršten duhom, ti si drugačiji. Stvari počinju biti drugačije. I sad ti drugačije osjećaš stvari. I moraš
imati povjerenje u Boga, da ćeš biti zaštićen i da će te on sprovesti kroz sve to. Jer neprijatelj će onda isto drugačije gledati na to kad te izgubio, nego kad je bio, kad te imao u šaci. Razumijete? Amen. I ti to ne možeš nikako sam postići, odnosno nisi mogao nikako sam postići, nego to Božje djelo koje je učinjeno u tebi. To samo Bog može. I zato je Bog to objasnio na taj način, sa slikom iz Starog Zavjeta. Mi moramo vidjeti tu nadu u Kristu. On je sidor naše duše. Da možemo vjerovati i da možemo stajati neovisno o tome što ljudi govore naokolo. Jer to je ono što se dogodi. I odnosi sa ljudima su potrebni da postoji ta nada. Nada nam otvara budućnost, rekli smo. Nada nas usmjerava na budućnost. Da mi vidimo budućnost. I mnogi će iskušavati Boga, kao što je baš i Ryan prije rekao, kroz tebe i mene. Kroz nas. I novi ljudi kad dođu, na primjer u crkvu, mi to nikad ne gledamo na taj način. Novi ljudi kad dođu u crkvu, oni su Božji gosti. Oni nisu samo naši gosti, vidi se došao neko novi. Oni su Božji gosti. Bog je njih doveo tu da kroz nas oni nešto budu dotaknuti. Moramo malo početi i mi gledati na jedan drugačiji način. Aleluja. Jer nekad i ljudi će ti se otvarati i onda će početi gledati tvoje reakcije, kako se odnosiš prema njima i onda će se to možda otvoriti više ili otvoriti manje. Jer kako bi Bog, Otac, želio da se odnosiš prema njegovoj djeci? Kako da on kroz tebe dodiruje druge? Mi trebamo postati dobri slušajoci, čuti ljude. Mnogi ljudi vole više pričati nego što vole slušati, ali to je dobro da se malo promijeni, da čujemo problem. 12. stih kaže, pokopani ste s njim u krštenju, u kojem ste i uskrsnuli s njim, po vjeri u djelovanje Boga, koji je uskrsnuo od mrtvih. I vas koji ste bili mrtvi u svojim grijesima i na obrezanju svoga tijela, oživio je zajedno s njim i oprostio vam sve prijestupe. Izbrisao je nama protivnu zadužnicu s uredbama koje su bile protiv nas i uklonio je s puta i prikovao je na križ. Aleluja. Pokopani s njim u krštenju i u drugim stihovima koje mi koristimo isto u krštenju u vodi i u drugim stihovima isto to vidimo. Kaže da smo mi s njim u krštenju pokopani. Naš stari čovjek je pokopan. Po vjeri u djelovanje Boga, ono što je on učinio, ne po vjeri u naša djela. I on je uskrsnuo od mrtvih i duh je nas povisio od mrtvih. Mi koji smo bili mrtvi u svojim grijesima i u neobrezanju svoga tijela, možda govori za pogane, oživio je zajedno s njim i oprostio sve prijestupe. Sve prijestupe. Kaže da je izbrisao zadužnicu. Ako imaš neki prijestup iz prošlog života, taj prijestup je Isus tu zadužnicu je zabio na križ. Nemoj mi zamjerati, kaže neko, zamjeranje na križu. Nemoj se ljutiti, ljutnje na križ. Sve je stavio na križ. Radio sam neke stvari, sve to što te đavo tereti, sve Isus stavio na križ. Kaže, zabio je na križ. Sve uredbe koje su bile protiv nas i uklonio je s puta i prikovao je na križ. Aleluja. Dug je plaćen, svaki grijeh je odmaknut i on je sve to sproveo za tebe i mene. I onda da tvoj um i tvoje emocije i tvoj duh da mogu živjeti u toj stvarnosti. Da nemaš te misli krivnje ili progona koje te u stvari često, vrlo često i navode u grijeh. Ali kad ih nemaš, onda nema toga. Da ni u mislima, govorili smo zadnji put o dubinskom oslobođenju, dođe prvo u misao. I onda može ući u tebe ako dozvoliš. Kaže 15. stih, razoružio je poglavarstva i vlasti i javno ih izložio, pošto je u tome triumfirao nad njima. Znači on je išao je povest i ljude koji su bili još usnuli u dubinama, u područja koja nazivaju neki pakao, ali ima više riječi za to. I onda je on povukao njih i kaže da je izložio. Jer đavo je mislio da on pobjedio. Kad je sin Boži, kad je dobio sina Boži, on je mislio da je pobjedio. Ali duh ga je uskrsnuo, jer na njemu nije bilo krivnje. Iako je ponio sav grijeh, iako on je ispunio sav zakon.
I kaže da je onda on triumfirao i kod je vodio povorku, on je opisivao taj dio kao kad su Rimljani pobjedili i onda bi se vraćali u Rim i onda bi nosili trofeje i stvari i možda neprijatelje i onda bi ljudi svi gledali, vidi kako ih je ono, kako su oni osramoćeni, kako je Rim velik. E tako je Isus učinio sa neprijateljem. I kaže, neka vas toga nitko ne osuđuje, sad ovdje spominje, zbog jela ili pića ili u pogledu svetkovina ili mlađaka ili dana šabata. Ne držiš subotu. Kako jedeš ovo u petak, jedeš ribu, a ne smiješ, mi smo rekli da se ne smije. Neka te nitko ne osuđuje zbog jela i pića, ili zbog svetkovina, ili dana nekih, kad ćemo mi sada slaviti nešto. Kaže, u drugim stihovima kaže, ako neko slavi neke dane, nek slavi za Boga. Ako ne slavi, opet nek to čini zbog Boga. Da te niko ne osuđuje i ne traži ti neke stvari, ne stvarati neki zakon, neke šablone, neka pravila koje ti moraš slijediti da te drži u šaci. To je samo sjena onoga što dolazi, a tijelo je Kristovo. Znači, Isus je došao i promijenio je koncept. Neka vas nitko ne zakine za nagradu svojevoljnom poniznošću i štovanjem anđela, namećući ono što nije vidio, uzaludno oholeći se po svojoj tjelesnoj pameti. Neki ljudi štuju anđele i onda govore da nešto vide i onda mamete na te neke određene stvari i zaboravljaju na onog koji je sve to stvorio. Oholeći se po svojoj tjelesnoj pameti. Uzaludno, kaže. Postoje pametni ljudi. Postoje ljudi koji imaju veliki intelekt. I ni to ne koristi. Neka osobna hvala ne koristi. A ne drži se glave od koje je sve tijelo hranjeno i skupa povezano s globovima i vezano raste rastom Božim. Znači, povezano sa Isusom, sa glavom, od koje dolazi život u čitavo tijelo. Kaže, bez njega mi ne možemo ništa. I tijelo raste radi toga, zbog poveznice sa njime, ne zbog naše pameti. Zbog poveznice sa njime, ne zbog toga što mi nešto držimo ili ne držimo. Neka pravila, razumijete? Stoga ako ste u Kristom umrli po čelima svijeta, zašto se kao da živite u svijetu podređujete uredbama? Ne diraj, ne ukusi, ne dotiči. Sve to uporabom propada po zapovjedima ljudskim naucima, koji doista imaju izgled mudrosti u samovoljnom štovanju i poniznosti i zanemarivanju tijela, ali nema nikakve časti u zadovoljavanju tijela. Aleluja. Izgleda, rituali izgledaju super, sad ćemo raditi neke rituale, sad ćemo sprovesti ovo, ono, sad moramo mi držati ovo na ovaj način. Sve to izgleda sveto, dođemo u crkvu i moramo se klanjati i govorimo haleluja. Kad neko počne, kažemo, to je Božja riječ. I moramo, neke stvari izgledaju koda su dobre, ali mogu biti ropstvo. Kolosanima 3 kaže, ako ste dakle uskrsnuli s Kristom, tražite ono što je odozgo gdje Krist sjedi s desna Bogu. Priklanjajte se onome što je odozgo, ne onome što je na svijetu. To je duboka tema. Počnemo gledati na gore. Mi moramo ići u nebeske prostore, kao što riječ govori. Dolazimo na tron milosti. Nešto se događa, nešto nas pritišće. Mi bi sad riješili na našom pameti. Ne. Odimo gore. Šta ti, Isuse, kažeš na to? Kako ti to vidiš? Moramo gledati u njega, u njegove oči, da nam on pokaže kako on vidi tu istu stvar. Da nas odnese u duh, da gledamo na stvari od gore. I da se prepustimo njemu u svojoj vjeri i povjerenju. Priklanjajte se onome što je odozgo, a ne onome na zemlji. Jer ste umrli i vaš život skriven s Kristom u Bogu. Stari čovjek je umro, mi smo skriveni u njemu. I kad se pojavi Krist na život, tada ćete se i vi s njim pojaviti u slavi. Usmrtite dakle vaše udove koji su na zemlji, bludništvo, nečistoću, požudu, zlu pohotu, lakomstvo, što je idolopoklonstvo. Ovdje on čak ne određuje, jer ljudi su ograničeni, joj vidi, ovi imaju kipove, oni su idolopoklonici. Vidi, oni su stavili sliku, tamo se klanjaju slici, oni su idolopoklonici. Ali ovdje kaže, idolopoklonstvo je bludništvo, nečistoća, požuda, zla pohota, lakomstvo. Znači, on stavlja na razinu onoga što tvoja tjelesnost privlači u onome što ti izražavaš iz sebe, a ne za nešto što je izvana.
Zbog kojih dolazi gnjev Boži na neposlušnu djecu? U čemu ste i vi nekad hodili kad ste živjeli o tome? I sad on se obraća njima, kod da se obraćam vama, i ne govori on to njima ili ja vama. Nego kaže, vi ste nekad bili takvi, ali Krist vas je promijenio. Aleluja. Ali i sada odbacite od sebe ovo, srdžbu, gnjev, zlobu, hulu, sramotan govor iz usta. Ne lažite jedan drugome, jer ste svukli starog čovjeka s njegovim dijelima, a odjenili ste novog koji je obnovljen u spoznaji prema slici onoga koji ga je stvorio. I Pavo neprestano opet vraća na to. Vi ste u Kristu, vi ste u duhu. Stari čovjek, skinuli ste ga, obukli ste Krista. Govorim u drugim dijelovima, obukli smo bojnu opremu. Onda ovdje kaže, pazite da vas neko to ne demontira, da vas ne razoruža. Ta bojna oprema je također sve ono što su temelji u Kristu. Sam Krist. Apostol Petar govori, obucite Krista. Znači, to, i kroz cijelo evanđelje vidimo isprepletene sve te iste teme koje se objašnjavaju na različite načine. Znači, stari čovjek je skinut, a mi se mijenjamo i obnovljeni smo po spoznaji prema slici onoga koji ga je stvorio. Gdje nema, kaže, ni Grka, ni Židova, mi možemo reći ni Hrvata, ni Crnogorca, ni Srbina. Nema razlike među nama kad smo mi u duhu. I kaže, ni žene, ni muškarca, u drugim stikovima ovdje nema. Kaže, nema obrezanog ni neobrezanog, barbara, skita, roba, ni slobodnjaka. Nego je Krist sve u svemu. U svima nama je Krist. I to je naša definicija. Mi se definiramo kao Kristovi. Mi se definiramo kao djeca Božja. Mi se definiramo kao da smo potpuni. Kao da nam ništa ne fali. Kaže, odjenite se, dakle, kao izabrani Božji, sveti i ljubljeni, u milosrđe, srdačnost, dobrostivost, poniznost, krotkost i podnošljivost. Podnosite jedan drugoga i oprašite jedan drugome. Ako tko sa nekim ima razmiricu, kao što je Krist vama oprostio, tako činite i vi. Apostol Pavao govori različitu priču od toga što je Isus podučavao molitvu. Kako se to? I zato kod apostol Pavao ima neko drugo evanđelje, to neki žele reći, ili kao da apostol Pavao je u suprotnosti, u kontradikciji Kristu, jer Krist kaže u molitvi Oče naš, kad je podučavao njih, kaže molite na ovaj način. I kaže, oprostite drugima da bi ja vama oprostio. Ali to on govori prije križa. A kaže, a doće vrijeme, kad se god pitate Oca u boje ime, primit ćete. A koje je to vrijeme? Sad je Duh Sveti došao u nas. Ako je Duh Sveti u tebi, ako si ti Kristo, tebi je već oprošteno. I zato apostol Pavao naglašava, tebi je već oprošteno. Pa šta biš ti nekome drugome držao ako je tebi već oprošteno? Ako je sva zadužnica sa tebe stavljena na križ, zašto ti nekome držiš? Oprošteno ti 10.000 zlatnika koji si dužan, a svom sluzi želiš naplatiti 10. Razumijete priču? Kaže, a povrh svega toga, zaodjenite se u ljubav. Znači, činite ovo, opraštajte, kao što je vama, sjetite se toga, činite to, podnosite jedne druge, razmirice razrešavajte, a povrh svega toga još, zaodjenite se u ljubav, koja je sveza savršenstva. I neka u vašim srcima vlada Božji mir, na koji ste i pozvani u jednom tijelu i budite zahvalni. Svi smo dio istog tijela. Neka riječ Kristova bogato prebiva u vama, u svojoj mudrosti, poučavajte i opominjite jedan drugoga psalmima, hvalospjevima i duhovnim pjesmama, s milošću pjevajte Gospodinu u svojim srcima. Znači, kad smo mi puni Božje riječi, kada u nama prebiva ona bogato, kaže, u svojoj mudrosti, onda mi možemo, kako ćeš sad ti opominjati druge psalmima, hvalospjevima i duhovnim pjesmama? Kaže, opominji druge, kako? Ej, ti si napravio nešto krivo, ti ovako, ti onako. Kaže, ne, psalmima, hvalospjevima, duhovnim pjesmima, s milošću pjevajte Gospodinu u svojim srcima. A to moraš onda ispuniti se sa tim stvarima, sa tim znanjima, da možeš to osloboditi u druge. Da ljudi u tebi mogu vidjeti Oca. Znači, postoji jedan proces, ti si već si ti super. Super si ono, već si ono, sin, razumiješ? Ne trebaš to zaraditi. Već se ti novo stvorenje. I sve što činite riječju i djelom, činite sve u ime Gospodina Isusa. Po njemu zahvaljujte Bogu i Ocu. Aleluja. I onda vidiš sad, tu kaže, žene pokoravajte svojim muževima, kako dolikuje Gospodinu. Ali čitali smo zadnji puta u Rimljanima 5, mislim, 21, da postoji jedan stih prije toga, gdje kaže, pokoravajte se jedan drugome, tako? Kako se pokoravamo jedan drugome, govorili smo. Možda moja žena je u nekim stvarima sposobnija od mene.
I onda ja se u tom dijelu pokoravam njoj. Ja sam u nekim dijelovima sposobniji od nje, ona se pokorava meni u tom dijelu. I onda kaže, pokoravajte se svojim muževima kako doliko gospodinu, a muževi ljubite svoje žene i ne budite osorni prema njima. Govorili smo zadnji put i objašnjavali da to Isus, Pavo uspoređuje sa ljubavlju Kristovom prema crkvi. Znači, u stvari, muškarac bi trebao inspirirati ženu, kao što Isus inspirira crkvu, jer on prvo volio nju, a onda crkva volila njega, da bi onda primio poštovanje. Primio muškarac poštovanje žene. Znači, muškarac inspirira ženu ljubavlju i onda ona, radi te ljubavi, inspiracije, daje poštovanje. Amen. Kaže, djeco, budite poslušni u svemu svojim roditeljima, jer je to ugodno gospodinu. Očevi, ne razdražujte svoju djecu, da ne budu obeshrabrena. Znači, ima jedno i drugo. Sluge, budite poslušni u svemu svojim... Čitavo vrijeme apostol Pavo daje jednoj i drugoj strani. Nekad se dogodi neka situacija, na primjer, u crkvi, i sad neki možda sukob ili kako da to nazove, neka nesuglasje između dvoje ljudi, i ja onda reagiram na određen način. I onda neko se uvrijedi da zašto nisam stao na njegovu stranu potpuno, ne? Ali u stvari, ja pokušavam stati na jednu i na drugu stranu, razumijete? Da se ljudi izmire, da dođe mir, a ne da za nekoga stanem protiv nekoga. Znači, to je ono što apostol Pavo čitavo vrijeme objašnjava. Jedna i druga strana ima neku odgovornost, jer smo u Kristu jedno tijelo. I jedni drugima opraštamo, i jedni drugima ono, se brinemo da stvar dođe u pravi red. Kaže, i sve to činite od srca kao gospodinu, a ne ljudima. Jer postoji ta glava iz koje funkcioniramo, postoji to nebo u koje gledamo i koje tražimo. Sve što nam je potrebno da bi mogli ići dalje, jer po tijelu bi bila ona oholost, bi bila ona ljubomora, bi bile svađe, bi bile ljutnje. Znajući da ćete gospodinu primiti nagradu, baštinu, jer vi služite gospodinu Kristu. Ali onaj koji čini nepravdu, primit će za nepravdu koju činio. I tu nema pristranosti. I najviše đavo vara ljude kroz te situacije što neko izvana nešto napravi. I onda osoba reagira. I zakoči ga iz milosti. Kao što je rekao ran, ako si ljubomoran na nekoga, u stvari, ti nisi ljubomoran na njega, nego si ljubomoran na milost koja je na toj osobi i samim time kočiš Božju milost u svom životu. Desit će se puno puta, na primjer, ti imaš neku želju, imaš neku viziju za svoj život. I bam, odjednom se to počne događati nekoj drugoj osobi. I tebi uhvati ljubomora, zašto sad toj osobi? I u stvari, ograničavaš Boga, hoćeš milost koja je u tebi. Jer možda će Bog napraviti to u tebi malo kasnije, možda će Bog to tebi napraviti 10 puta veće. Znači, kao što apostol Pavo kaže, hvalite se sa onim što u vama ste vi učinili, ali ne se hvaliti uspoređujući sa drugima. Znači, gledajte onaj plod koji u vama i to možete govoriti, ali ne na način da se uspoređujete sa drugima. Ja sam bolji od onoga, ja sam bolji od ovoga. Razumijete? Znači, u Kristu je to drugačije. I kaže još četvrti poglavlje, to ćemo na brzinu, jer u stvari nema puno teologije. Kaže još dalje, gospodare, dajte svojim slugama pravedno i podjednako, znajući da i vi imate gospodara u nebu. Mi bi mogli danas to primijeniti na poslodavci i radnicima. Ustrajte u molitvi i bdite u njoj sa zahvaljivanjem. Ujedno molite i za nas, da bi nam Bog otvorio vrata za riječ, da govorimo o Kristovo tajstvo zbog kojeg jesam u okovima. Molimo jedni za druge. Molimo da Bog otvori put, da mi možemo govoriti riječ, da i drugi čuju tu riječ. I da ga objavim kao što mi treba govoriti. Hodite u mudrosti prema onima koji su vani, iskupljujući vrijeme. Neka vam riječ uvijek bude milostiva, solju začinjena, da biste znali svakome odgovoriti kako treba. Znači, moramo čitavo vrijeme biti spremni, ispunjeni. Znamo da smo u duhu. Znamo da hodamo u duhu. Imali smo to jednoj propovedi, objašnjavali detaljno u stihovima da znamo da smo u duhu. Ljudi nekad misle, a malo sam u duhu, pa malo nisam. Uvijek smo mi u duhu. Samo što nekad se izražavamo tjelesnije od onoga što bi trebali.
O meni će vam sve izložiti Tihik, ljubljeni brat i vjerni poslužitelj i moj sudrug, sluga gospodinu, kojeg sam poslao k vama upravo zato da bi saznao kako ste i utješio vaše srce. Sad Pavel objašnjava kako on dobio informacije od koga, kako nekomu dolazi, jer on je u zatvoru, sjetimo se, on je još uvijek ovdje u zatvoru. Zajedno s vjernim i ljubljenim bratom Onezimom, koji je jedan od vas, oni će vam obznaniti sve što se događa ovdje. Pozdravlja vas, sad on tu nabraja, Aristar, moj suzatvorenik, i Marko, Barnabin Nečak, za koga ste primili zapovjedi, kad dođe k vama, prihvatite ga. Isus koji se zove Just, koji su od obrezanih. Ovi su jedni moji suradnici za Kraljevstvo Božje, koji su mi bili utjeha. Pozdravlja vas Epafra, sluga Kristov, koji je jedan od vas, koji se uvijek silno trudi u molitvama za vas, da biste stajali savršeni i potpuni u svojoj volji Božje. Sad on to objašnjava koji su mu tu sudruzi i šta se tu događa. Sad ono, mi ne znamo o tim ljudima ništa osim što su spomenuti od apostola Pavla. I kaže, jer ja svjedočim za njega da ima veliku revnost za vas i za one u Laodiceji i one u Hieropolu. Pozdravljaju vas ljubljeni liječnik Luka i Dema. Pozdravite braću u Laodiceji i Nimfi i crkvu koja je u njegovoj kući. Kad se pročita ova poslanica kod vas, obrinite se da se pročita i u Laodicejskoj crkvi. To bi danas bilo, vidi, super je bila propovijed. Ajde, pošaljite vi ovaj link tamo i nekim vašima sa strane. A nekad je to bilo tako, vidite, ta posljednica je bila ono, sve što je bilo, i Bogu hvala da mi možemo imati isto danas. Danas to ide drugačije, ali mi možemo vidjeti kako je to otprilike išlo. I onda on kaže, vidi, ovo što vama sa šaljem, pošaljite i drugima. Danas to možda i previše ljudi čuje, pa imamo ono, svakakve organizacije koje dolaze, ono, i one koje postoje, one koje ne postoje, i NAR, i TROL, i svašta, razne organizacije gdje su razni ljudi članovi. I onda kaže, i recite Arhipu, pazi na službu koju si primio od gospodina da izvršiš. Pozdrav mojom rukom, Pavlovom, sjećite se mojim okova, neka milost bude sa vama. Amen. Amen. To je to oko Kološana, vrlo duboko, vrlo praktično u nekim dijelovima, nadmoć Kristova koji smo slušali zadnji puta, o čemu smo govorili, gdje je on iznad đavola, punina Božja koja je u njemu. Zašto je to sprovedeno za nas, da mi u stvari smo slobodni, mi smo novi, on je božanstvo je potpuno u njemu i mi smo pravi sinovi, nama ništa ne fali od toga. Fali nam možda malo znanja, mudrosti, obnove uma, ali mi smo sinovi. Mi smo sinovi. Mi ne moramo to zaraditi. Mi ne moramo postići pravednost. Mi ne moramo zarađivati ljubav, zarađivati spasenje. Mi ne moramo držati određeni zakon da bi bili jači od đavola, da bi bili blagoslovljeni. Mi trebamo naučiti se hodati u tom novome načinu i odlaziti u duhovne prostore da otkrijemo ta bogatstva koje Bog i mudrosti koje Bog ima za nas. I to je jedna sasvim jedna nova razina. I apostol Pavlo neprestano usmjerava. Hodajte u Kristu i strčite do kraja. Ne dajte da vas razoružaju sa raznim tim tjelesnim stvarima. Trebaš držati ovo, trebaš držati ono, dane, subote, ne smiješ ovo jesti, ovo moješ jesti. Stalno ti neko dolazi. Pazi, ne smiješ ovo oblačiti, pazi. Mi sad, naravno, tu, neko će to sad uzeti da ja govorim ono, ko zna šta može iz toga izvući, razumiješ ono, uvijek neko može izvući svašta, ne? Vidjeli smo danas, ja i djeca, jednu gospođu na raskrću, što stvarno nije primjereno niti vani da bude, a kamoli u crkvi, ali hoću reći, ta ograničenja nisu ono što Bog nama nalaže. Razumijete? Naš hod u duhu je odnos sa njime. Naš hod u duhu je poznavanje riječi i tu riječ, taj logos, nama oživljuje i proširuje kroz odnos sa njime. Da mi znamo kako se kretati u svim situacijama i u svim načinima. I u onim načinima kad nemamo rješenja, rješenje će doći. Rješenje će doći jer je milost ta koja će oslobađati, koja će prodirati, koja će osvajati. Stvari će se početi mijenjati na način da ćeš vidjeti da ti to ne možeš u svojoj snazi. Da naučiš surađivati sa Bogom. I onda praktične stvari.
Kako se ponašati sa svojom duhovnom obitelji? Kako se ponašati sa svojom fizičkom obitelji? Kako se ponašati sa ljudima oko sebe? I kako se ne ponašati? Vrlo praktično. I bez da zauzimamo stranu, nego da smo svi dio jednog tijela koji ima glavu koja sve određuje. I sa time se mi poravnavamo. Ne jedni sa drugima. Aleluja. Slava Gospodinu. Evo, to bi bilo to. Hvala Isusu.